Evo, izbori su pred vratima. Vas u novinama nema nigdje, primijetili smo. Da li je to neka smišljena blokada ili je jednostavno slučajno tako? To je politika ova medijska koja se vodi. Znači, nije slučajna, nego planirana. Zato što su mediji favoriziraju 4-5 kandidata koji su nastavak ili Mesićeve ili Sanaderove politike. Naime, ti kandidati se izravno pozivaju na njih. Ja sam rekao da ja neću biti pogoditi kontinuitet niti Mesićeve, niti Sanaderove politike, jer je to politika koja je Hrvatsku dovela na 5. mjesto po zaduženosti u svijetu. Znači, sada je već preko 42 milijarde vanjskog duga. 4. smo zemlja po odlasku mladih u svijet, prema tome s takvom politikom treba prekinuti. A pogotovo vidjeli smo što se tiče ove jednog odnosa prema Europskoj uniji. Taj odnos je najbolje opisao kardinal Bolzanić sa riječima podanički mentalitet. Ja mislim da Hrvatska jeste Europa, da Europska unija je politička organizacija. Prema tome, nama nije cilj Europska unija, nego sredstvo da ostvarimo svoje nacionalne interese. Iz svih tih razloga, jasna stvar da takvom programu nema mjesta na javnim medijima, nego ima samo u regionalnim i lokalnim medijima koji nisu pokazali. Da. A da li planirate nekakve znači konkretne poteze u smislu možda raspisivanja referenduma? Ja sam bio prvi koji je predložio i tražio od vlade da su to preozbiljne stvari, da se raspiše referendum. Imate na mojoj web stranici to priopćenje prošloga tjedna. I zapravo taj predlog su prihvatili Slovenci. Slovenski, znači sad premijer pristaje na raspisivanje referenduma. Da, da, da. I to je znači samo još jedan dokaz. Slovenska politika koja ne pristaje na Međunarodni sud pravde u Hagu. Oni znači nisu za taj sud, nisu ni za ovaj sporazum, znači traže još više hrvatskog teritorija za sebe. Znači čista bahatost. Jer mogu, vide da mogu i onda iskoristavaju. To je naprosto jedna proračunatost, zato što naša politika pristaje na sve, da bi i čak i na trgovinu sa hrvatskim teritorijem, da bi ušla u Europsku uniju. Prema tome, kad su oni to prepoznali, onda će tražiti sve više i više. To je ta politika s kojom treba prekinuti. Evo za kraj jedna poruka dijaspori, možda mi smo iz Minhena došli, poruka mladima. Pogledajte, ja sam jučer u Visinskom je bio taj veliki skup potpore. Poruka je sljedeća. Ako su ljudi zadovoljni sa ovom politikom kako se vodila do sada, onda neka glasaju za nekog od ovih koji pripadaju toj politici, od Vesne Pusić do Vidoševića ili Josipovića, Hernaga. Ako nisu zadovoljni, neka glasaju za mene. Moje je da promijenim politiku prema Europskoj uniji, prema iseljenoj Hrvatskoj. Ja sam mišljenja da nema te gospodarskog razvoja bez veze zajedništva iseljene domovinske Hrvatske. Moje stajalište da Hrvati u Bosni i Hercegovini trebaju dobiti treći entitet, pa prema tome to je ono što na temelju čega se treba. Eto, jasna riječ gospodina Tuđmana. Hvala lijepa. Hvala. I puno sreće u kampanji. Hvala. Doviđenja.